što služba za imovinsko-pravne i geodetske poslove vrši premjeravanje zemljišta u vlasništvu opštine zbog legalizacije već izrađenog poslovnog objekta Vujčinovićevog susjeda, prvo štrajkovao glađu, a zatim je sebi nožem nanio teške tjelesne povrede. Ovako je danas okončan pokušaj općinskih djelatnika da premjere građevinsku parcelu što je bio uvjet legalizacije jednog poslovnog objekta u bihaćkom naselju Harmani. Vlasnik drugog objekta, koji je smatrao da će mu biti onemogućen daljnji rad, nanio je sebi teške tjelesne povrede. Nakupilo se svega, dovdena se nakupilo. Već tolike godine, to je više od 20 godina taj se spor vodi. To više nije ni za Kinesovu knjigu rekorda. Nakupilo se svega i čovjek morao, došao mu i dovdena, sve morao je to odraditi. Liječnički tim kantonalne bolnice u Bihaću operirao je Mujčinovića, koji je sada izvan životne opasnosti. Pacijent ima dvije ubodne rane u području prednjeg trbušnog zida i za sada je stabilan, ali ostaje u bolnici na daljoj dijagnostičkoj obradi i eventualno daljem tretmanu. Mujčinović je jučer stupio u štrajk glađu, a danas je sebi nožem nanio ozljede. Strahovao je da će se ispred njegovog izgraditi novi poslovni objekt, čime bi on ostao bez pristupnog puta, a obitelj bez jedinog izvora prihoda. Bitno je reći da je riječ o legalizaciji izgrađenog poslovnog objekta. Po tome, znači, ne može graditi dalje. Općina Bihać je izražava veliko žaljenje što se desilo. To sa njim što je bio pokušaj suicida. Mislim da je to nije način da se rješavaju problemi ako ih ima, a očito ih pa ima. U ovom dijelu BiH, nažalost, tragične posljedice nisu rijetkost kada je u pitanju rješavanje međe između susjeda ili problema nelegalne izgradnje. U Brčkom je danas održana druga plenarna sesija.